Manipulator, lažljivac, beskrupulozni debelokožac. Javnost ga uglavnom doživljava negativno. No, biti spin doktor posao je kao i svaki drugi. Političari bez njegovih usluga danas više ne mogu, pogotovo kada im položaj i ugled narušavaju afere, skandali, krize, a usto su i izbori pred vratima. Znate li što je spin? Spin, ne znam da je nešto onako, ne znam točno, ne bih vam znala to. Jel vi znate? A poznato vam zvuči? Poznato me zvuči i znam da se upotrebljava kao nešto loše, neki loši odnos prema nečemu. A droga, vrsta droge pretpostavljam. Prestari smo za to i premale penzije imamo, ne znamo ništa. Spin je engleska riječ koja znači vrtjeti. Dolazi iz popularnog engleskog sporta kriketa, no pojam o kojem govorimo nema veze sa sportom i vrtnjom loptice. Ovdje se vrti priča, to jest voda se skreće na svoj mlin. One koji vode tu igru nazivamo spin doktorima ili stručnjacima za odnose s javnošću. Spin? Prevara neka laka, mala. Ne. Ima li spina u Hrvatskoj? Ima svugdje u svijetu, zašto ne bi u Hrvatskoj bio? U ovom filmu američki predsjednik uhvaćen je u seksualnom skandalu 2 tjedna prije izbora. Što učiniti, kako riješiti taj problem? U tom trenutku na scenu stupa čovjek iz sjene koji situaciju jednostavno rješava. Izmišlja rat s Albanijom i u tren oka pozornost javnosti usmjerena je na rat. Skandal riješen. Igraj moju igru, samo molim strpljenja, dok obrćem mišljenja javnog mnijenja. Ja sam neštar od svjetla i stvarno se mijenja kad promijenim kut osvjetljenja. Kut osvjetljavanja na hrvatskoj političkoj sceni najbolje je mijenjao bivši premijer Ivo Sanader. Imate jednu rečenicu koju će svi Zagrepčani pamtiti u trenutku kad je ubijen Ivo Pukanić. Ja neću odmah reći, neka razmisle tih par sekundi koja je to bila rečenica, ali svi znaju da je Sanader rekao: ma koliko god zvučala teško ova izjava koju ću sad reći, ja ću izreći. Nećemo dopustiti da Hrvatska postane Bejrut. I naslovnica svih medija je bila terorizam. Niko nije napisao kako se ovako mučko ubojstvo moglo dogoditi u centru Zagreba. Ko je za to odgovoran? Niko nije pitao. Svi su rekli terorizam, moramo biti svi zajedno protiv te opasnosti. Spin je uspješan ako svi nasjednu na njega. Ovo je trenutak da politiku i političke stranke stavimo na stranu i da se suočimo s onim što imamo, a to je nesigurnost, a sigurnost nema cijene. I moramo vratiti sigurnost na ulice naših gradova. Danas možemo potvrditi da je spin nezaobilazan u predizbornim kampanjama. To je među ostalim tehnika brzih odgovora. Kada politički protivnici izjave nešto, oni za 5 minuta izjave odmah nešto paralelno i time okupiraju medijski prostor. To u zadnje vrijeme dosta dobro radi Jadranka Kosor, gdje jednostavno ne da svu oporbi da dođe do izražaja, odnosno da preotme medijski prostor. Afera sa stranačkim crnim fondovima uzdrmala je vladajuću stranku. No uvijek možemo govoriti o nečem drugom. Neki mrze Hrvatsku demokratsku zajednicu od trenutka kad im je upravo Hrvatska demokratska zajednica na čelu sa doktorom Franjom Tuđmanom srušila komunizam i Jugoslaviju. Jasno je da će poruka pasti na plodno tlo kod tradicionalnih HDZ-ovih birača, a kada vas napada politički protivnik, treba potpaliti vatru na njegovoj strani. Primjerice, korupcija. Ali nećemo posustati dok ta borba dođe i na vrata SDP-a, HNS-a, IDS-a. I dok ne vidimo što su oni proteklih godina radili. Svatko pri zdrave pameti zna da su sve učinili, ne bili kucali na tuđa vrata, međutim očito kulja iz njihovih. A je li vi znate prepoznati kada vam političari spinaju? Kako da ne? A u biti nisu dovoljno iskreni, a trebali bi biti iskreni da se u biti građani znaju postaviti. Selektivna istina, to je kriterij, svi zaboravit će kako si gradio imperij. Zaboravit će pronevjere, šlepere, love, afere i premlačene reportere, kosture. Savjetnici su u kampanjama neprocjenjivi. Oni vuku konce, brinu se za imidž svojih klijenata u javnosti, ispravljaju pogreške, friziraju istinu.
Sive eminencije manipuliraju po potrebi, predizborne kampanje njihovo su bojno polje. A sve treba zapakirati tako da birači ne shvate odakle vjetar puše. Ipak ne brinite se, spin doktori nisu svemoćni. U kampanji se može izbaciti u prvi plan nekoga manje poznatoga zahvaljujući svojim tehnikama i priuštiti mu nekakvu popularnost, a time i bolji rejting. Međutim, spin će puno teško uspjeti kod onih ljudi koji pratimo pune 4 godine, znamo koliko su loši, znamo što su napravili i sada da nam netko zamaže oči u roku mjesec dana, to će teško proći.